subotnjega i da komuniciram sa vama na daljinu. Kao što je brat Branko rekao u molitvi, ovo su posebna vremena, ali Gospod je stvorio mogućnosti u ovakvim vremenima da razminimo naše misli, da se molimo zajedno, da se posavjetujemo. I odazvao sam se pozivu brata Dragoljuba da vam nešto kažem danas. Ja sam u službi crkve, kao što znate, i svi smo angažovani i razmišljamo i molimo se da nam Gospod pomogne da razumijemo koje je vrijeme u kojem živimo, šta se dešava oko nas i kakav treba biti naš odgovor na ovu krizu sa kojom se susrećemo. Ovu propovijed ja sam prezentirao, kao što je brat već primijetio, prošle subote u Torontu i mogu reći da je bio pozitivan odaziv naših vjernika, reakcija i podstakla ljude na razmišljanje. Znači, danas ću nešto reći u uvodnom dijelu o ovoj zaraznoj bolesti sa kojom se susrećemo, ali ne bih toliko o njoj govorio, samoj bolesti, nego bih govorio više o duhovnom značenju, kakve pouke mi možemo steći iz ove krize sa kojom se susrećemo u naše vrijeme. Ja vjerujem da ste vi svi razmišljali o tome, da razmišljate, da se molite, da se proučavate, savjetujete se. I evo ja bih pokušao iz jednog ugla da osvijetlim, jednog važnog ugla značaj ovog trenutka u istoriji svijeta i u istoriji spasenja. Evo iznio bih ovom prilikom nekoliko misli i samo trenutak želim da aktiviram moj screen. Nešto bih rekao o aktualnoj statistici o pandemiji. Vi ste vjerovatno upoznati s tim da je broj oboljelih od koronavirusa trenutno, ja sam uzeo podatke sa worldometer.info, oko 1.700.000 ljudi je do sada oboljelo. U Zagrebama su podaci od prošlog vikenda. Možemo primijetiti da je značajan porast oboljelih od prošle subote, prošle sedmice. Umrlo je do sada 102.594 osobe, a prošle subote bilo je 60.000. Znači, skoro se udvostručio broj umrlih. Izliječeni, evo vidite brojeve, oko 375.000, skoro 376.000. Aktivni slučajevi trenutno od jučer, oko 1.217.000. U Zagrebama su ponovi brojevi od prošle sedmice. A od tih 1.167.000 ili 96% su blaža forma. Oko 4% su teži ili kritični slučajevi. Znači, ti teži kritični slučajevi su zapravo problematični, jer stvaraju opterećenje za zdravstveni sistem, za javno zdravstvo. Znači, te osobe trebaju intenzivnu njegu, trebaju respiratore i tako dalje. Okončani slučajevi, skoro 500.000, od toga je 375.000, 80% su oporavljeni, otpušteni iz bolnice i imamo oko, što smo rekli, 102.000 umrlih. Izvor je ovdje naveden, worldometers.info. Kratko o statistici koju sam našao za Srbiju. Slučajevi, ukupni broj slučajeva oko 3.105, novih slučajeva jučer 238, umrlih 71, izliječenih 118. Podaci za Sjedinjene Američke Države su slučajevi, ukupan broj slučajeva preko 500.000. Novih slučajeva jučer 32.706, umrlih 18.666. Primjećujem da je trećina svih ukupnih slučajeva pandemije koronavirusa trenutno je na teritoriju Sjedinjenih Američkih Država, što je vrlo značajan podatak. Šta još mogu reći? Pogledajte, ovo je jedna slika iz Čila u martu ove godine, policijski punkt u Santiagu. To je slika koja se može naći u mnogim dijelovima svijeta. Trenutno u Kanadi mi još nemamo ovakve mjere, znači da policija kontroliše i vojska kretanja stanovnika. Mi još imamo relativnu slobodu u kretanju, ali se svima preporučuje da budu kod svojih kuća. Zabranjena su sva okupljanja gdje ima više od 5 osoba u Kanadi, bar na području Ontarija, tako da i mi u crkvi ovdje u Kanadi naše službe obavljamo putem daljine, putem interneta, kao što vi to radite.
Postavljaju se pitanja koliko je ozbiljna ova kriza zdravstvena. Ja bih sad samo želio reći kakve su reakcije naroda na ovu pandemiju. Imate tri moguće, ili tri grupe bi se mogle podijeliti ove reakcije. Postoji pretjerane reakcije, ljudi koji su u strahu, ljudi koji u panici kupuju, stvaraju velike zalihe robe, namirnica, prehrambenih i drugih, i znači imaju strah od bilo kakvih kontakata da će se zaraziti. Slušao sam jednu liječnicu iz Njemačke koja govori, mislim, u paničnom su strahu pacijenti i kaže, prvo moram da razgovaram sa njima kakva je realna šansa da će biti zaraženi, prvo je realna šansa da će imati zdravstvene komplikacije i da bi mogli potencijalno umrijeti. Znači, prvo, liječnici moraju psihološki da djeluju na neke pacijente koji su u tako jednom pretjeranom strahu. Svakako to nije poželjno da bude prisutno kod nas. O tome sam govorio na drugoj propovedi koju sam prezentirao prije 2 sedmice. Zatim postoje nedovoljna reakcija. Postoje neki koji potpuno zanemaruju ovu pandemiju, koji govore to nije ništa više nego običan grip, ne treba uopće preduzimati nikakve posebne mjere, treba ići na imunitet tijela, masovni imunitet i tako dalje. Pazite, činjenica je da ova bolest, ja nisam epidemiolog, nisam virolog, ali mogu reći iz mnogih izvora koje sam imao prilike da čujem i od stručnjaka. Veoma je važno da slušamo stručnjake, ljudi koji su stručni na ovom području i koji iznose podatke. Iako i među njima ima razlika, ali ipak se može vidjeti. Ovo je veoma zarazna bolest i smrtnost je veća nego kod običnog gripa. To znači da oko 4% osoba koje budu inficirane, koje budu zaražene, će imati određene komplikacije, treba će im bolnička njega, posebno intenzivna njega, respiratori. Problem je što zdravstveni sistem ne može, ako dođe do nagle reakcije, odnosno naglog oboljevanja velikog broja ljudi, da kapacitet sistema nije dovoljan da pruži adekvatnu njegu svim tim osobama. To je glavni problem. Nema sumnje da će se bolest raširiti kroz godinu dana, 2, da će velika većina stanovništva biti inficirana s ovim virusom. Ali problem je da li se može, da li zdravstveni sistem može da servisira dovoljan broj ljudi u relativno kratkom vremenu. Zato ja smatram da je dobar srednji put. Znači da ne paničimo, ali s druge strane ne podcjenjujemo ozbiljnost ove situacije. Kakva je reakcija religijskih institucija i njihovih službenika? Postavlja se drugo pitanje. U tom pogledu isto postoje 2 moguće reakcije. Postoje oni koji potpuno ignorišu ovaj fenomen i govore ne pridaju mu bilo kakav proročki ili apokaliptički značaj. Drugo je pridavanje specifičnog proročkog značaja. Možda ste mogli čuti o adventističkim krugovima, postoje danas neki koji ovu pandemiju prikazuju kao početak onog kratkog vremena nevolje o kojem ću govoriti u ovom predavanju i pokušavaju na neki način mobilizirati mase ili vjernike, ulazimo u posljednja faza i dolazi kraj. Ja bih išao 3. putem, znači ne bih ignorisao ovo što se dešava, to je jedan od sigurnih znakova posletka. I o tome sam govorio ranije u Matejovom evanđelju, 24. poglavlju, Isus govori o znacima posletka. Jedan od znakova posletka su pomori. Gledate riječničku definiciju pomora, što stoji. Pomor je znači, zarazna i infektivna bolest koja ima veliku smrtnost i koja je veoma raširena. Znači, Isus je prorekao da će biti tih pomora. Neki govore, pa bilo je pomore ranije. Mnogi su ljudi umrli i tako dalje. Sigurno, bilo je pomora, ali ako posmatrate kontekst Isusovog govora u Mateju 24. poglavlja, možete vidjeti da Isus tu govori upotrebljava riječ, a to je početak stradanja. U grčkom izvorniku govori o početku trudova, kao kad žena kada je trudna, kada dolaze trudovi. Što to znači, ti bolovi, porođajni bolovi? Isus je rekao, ti znakovi, ratovi, glasovi u ratovima, potresi, poplave, pomori će se dešavati. To su znaci kao kod trudova na bolnoj ženi. Znači,
ako žena još nije blizu porođaja, ti trudovi se javljaju, ali oni su slabijeg intenziteta i njihova frekvencija je manja. Ali kada se porođaj približava, intenzitet se povećava bolova i ujedno sve su češće. Dakako, kad bolovi postanu veoma, veoma veliki i kada su veoma česti, žena više ne čeka kod kuće, nego žuri u bolnicu. To Isus isto govori. Kad vidite taj intenzitet da se povećava i učestalost, frekvencija, onda znajte da je dolazak veoma blizu. I kad gledamo na pomore o kojima Isus govori, možemo vidjeti da su tipovi, ovaj tip infekcija ili pandemija sve učestali. Imali smo recimo 1997. godine bio ptičji grip, 1999. godine, pa je onda bio svinjski grip, pa smo imali SARS, pa smo imali MERS, pa sada imamo ovu koronavirus, COVID-19 ili 19. Znači, primjećujemo da se ti pomori, te pandemije sve češće javljaju i ova posebna s kojom se sada susrećemo ukazuje također da je intenzitet se povećava. Ovako nešto se još nije desilo i moramo priznati da, i želim o tome da kažem nešto kasnije, da za nas kao Božji narod ovo treba biti jedan znak upozorenja. Ja ću reći kasnije nešto više o duhovnim implikacijama ili značaju ovog događaja. Ali moje mišljenje, skromno mišljenje, da ovo nije ulazak neposredni u ono kratko vreme nevolje, nego da nam je Gospod u milosti dao jedno upozorenje da smo veoma blizu kraja, da se pripremimo, da počnemo razmišljati o odlasku iz velikih gradova u manja mjesta. Sestra Vajta je rekla, kad nedeljni zakon bude stupao na snagu ili bude dolazio u žižu javnog interesovanja, će to biti posljednji znak da se napuštaju veliki gradovi. Ali smatram da je danas bolje ako je moguće da se pomičemo. Ja ne bih želio, ja sam u velikom gradu, trenutno živim sa svojom porodicom u Torontu, iako smo u predgrađu, ali moram reći da mogu zamisliti scenario koji bi bio još veći, još intenzivniji, gdje je grad potpuno zblokiran i zatvoren i gdje bi komunikacije i snabdijevanje postalo vrlo, vrlo problematično. Mislim da nam Gospod daje u svojoj milosti jedan znak upozorenja da se postepeno pripremamo za odlazak iz velikih gradova. Znači, može se i kasnije to uraditi, ali bit će teže kako budemo išli bliže. Će se intenzitet tih stvari povećavati. No, kao što sam rekao, pitanje je kako da mi reagujemo na ovu krizu. I to je predmet ovoga predavanja. Želimo da naučimo iz prošlosti, pouke iz prošlosti. I ovdje bih želio izdvojiti knjigu Djela apostola. Zašto o tome govorim? Pogledajte ovaj citat iz jedne kompilacije duha proroštva, zove se Događaj posljednjih dana na stranici 148. Ja citiram sve originalne strane. Neka oni koji teže za obnovljenjem uma i upućivanjem u istinu proučavaju istoriju prve crkve za vrijeme i neposredno nakon Pedesetnice. Pažljivo proučavajte u knjizi Djela apostolska ono što su doživjeli Pavle i drugi apostoli, jer Božji narod u naše vrijeme mora proći kroz slična iskustva. Znači, duh proroštva nas ovdje upozorava ili preporučuje da proučujemo knjigu Djela apostola, posebno period vezan za Pedesetnicu. Znači, neposredno prije, toku i nakon Pedesetnice. Zašto je to važno za nas koji živimo u ovom posljednjem vremenu? Evo, daću malo više informacija. Značaj Pedesetnice istorijski. Šta se je desilo na Pedesetnicu? Knjiga Djela apostola započinje sa Pedesetnicom. Ako čitate drugo poglavlje Djela apostola, vidjet ćete da se Sveti Duh izlio na Pedesetnicu. To je dosta značajno za nas adventiste, jer mi vjerujemo da su se određeni događaji, znači, ispunili u Hristovom životu na određene praznike, starozavjetne praznike koji su padali to su bili godišnji praznici na određene dane. Tako Isus je umro, kada je bio Passover ili Pasha, bio je u grobu trećeg dana kada se je
onaj snop obrtao, Isus je vaskrsnuo i 50. dan je došao Sveti Duh. Učenici su se pripremili za to. Ali onda ćemo vidjeti kako taj Sveti Duh djeluje. To je posljednja faza velike borbe započinje sa 50-nicom. Zapamtite u ovom predavanju da izlivanje Svetoga Duha i pozni dašt, kad zovemo to pozni dašt, je jedan od ključnih događaja u povijesti spasenja, znači u istoriji spasenja, u posljednjoj fazi velike borbe, i da će to biti jedan marker, veoma važan marker koji će, lavina događaja će se kretati paralelno. Znači, nedeljni zakon, zapečaćenje konačnog Božjeg naroda i izlivanje Svetog Duha zajedno. Za nas je veoma važno to izlivanje Svetog Duha i vidjet ćemo kasnije na koji način. Znači, idemo u istorijsko, taj rani period crkve, kada se Sveti Duh izliva na 50-nicu. On se izliva u prvoj 50-nici i u drugoj. U ranom daždu, u djelima drugom poglavlju, i u poznom daždu, koji je opisan u Joelu drugoj glavi, 28. 29. stihu. Da Gospod, da bi djelo evanđelja započelo, bila je potrebna ogromna, velika duhovna energija. I ta duhovna energija se izlila na 50-nicu u ranom daždu. Znači, sestra govori o tome, sjeme je posijeno i ta voda, Duha Svetoga, ta kiša, taj dažd je zalio tlo i ono je bila obilna žetva. Tako će se isto i Božje djelo završiti sa još većom silom Svetoga Duha. Duh Sveti će voditi i upućivati narod Božji. To je jedna veoma važna misao kako se približavamo kraju vremena. Mi kao Božji narod treba danas da budemo što više pod utjecajem Svetoga Duha. Jer kako se kriza bude povećavala, nam je rečeno, Sveti Duh će nas uputiti kada da imovinu smanjimo i predamo u Božju riznicu ili na Božje djelo. Kada da, recimo, se preselimo iz jednog mjesta u drugo. Kad budemo u posljednjoj fazi, kada bude se izlivalo 7 posljednjih zala, Duh Sveti Božji će voditi, anđeli će čuvati Božji narod. Čak nam je rečeno, nikakve zalihe nećemo morati stvarati, niti treba da stvaramo u to vrijeme. Bog će osigurati hranu i zaštitu svome narodu. Ali pazite, da biste došli vi i ja u takvo jedno stanje da nas budemo potpuno pod kontrolom Božjega Duha, potrebno je danas da se otvorimo za utjecaj Svetog Duha, da se očistimo, da se ispraznimo, da bi nas Sveti Duh mogao ispuniti. I zato je ovo veoma važno za nas danas. Nastavljamo, kako je Sveti Duh djelovao u ranoj crkvi? Sveti Duh se spominje u djelima apostola najmanje 70 puta. Ako obratite pažnju kad čitate knjigu Djela apostola, vidjet ćete da se Duh Sveti stalno spominje. Evo daću vam neke primjere. U prvom poglavlju, u 2. stihu kaže Duh Sveti zapovjeda apostolima. Zapovjedaj. U 5. stihu Isus kaže bit će kršteni Duhom Svetim. U 8. stihu kaže da će im dati silu da budu svjedoci za Hrista. On se u 2. poglavlju izlio na vjernike. To se ponavlja u 10. poglavlju Djela apostola. Također da im sposobnost za govore drugim jezicima. Proriče buduće događaje Sveti Duh. On je ispunio hrišćane. Vidite, to je sve djelo Svetoga Duha. Mi zovemo knjigu Djela apostola. Jedno ispravnije ime bi možda bilo Djela Duha Svetoga. Duh Sveti je vodio ranu hrišćansku crkvu. To je bio Isusov pravi namjesnik ili vikar. Danas imamo u Rimu biskupa koji za sebe tvrdi da je on vikar ili namjesnik Sina Božjega, ali to je potpuno pogrešno. Pravi namjesnik Sina Božjega i njegov zamjenik Duh Sveti, Parakletos, jer Isus kaže poslaću vam drugog utješitelja. On govori tu u Evanđelju po Jovanu, govori drugi, grčka riječ znači drugi iste vrste, kao što sam i ja. Možete reći drugi koji je druge vrste, drugačiji. Isus kaže doći će utješitelj koji je isti kao ja. Znači u božanskoj svojoj prirodi, koji će biti uvijek sa vama, bit će u svakom mjestu. Duh Sveti je prepoznat kao vođa crkve. U djelima 12 imamo recimo u 2. 3. stihu uputio je rukopoloženje Savla i Varnave. Rekao, dvojite mi ovu dvojicu na djelo na koje sam ih pozvao.
u 16. poglavlju, 6. 7. stihu izdaje uputstvo Pavlu da pođe u Aziju. U 8. poglavlju on vodi Filipa kao u škopljeniku. Duh Sveti ga je vodio, čak ga je fizički transportirao. U 10. poglavlju u 21. daje poruku Petru i Pavlu, ovdje u slučaju preko Agava, proroka Agava. Kada je bio Jerusalimski sabor po pitanju obrezanja, da li, bošci treba da budu obrezani, kako su, kad su se sastali starješine i apostoli zajedno u Jerusalimu, kako su odluku donijeli na kraju, nakon diskusije i rasprave koju su imali, rekli su ovako, jer nađu za dobro Sveti Duh i mi. Sveti Duh i mi. Ja kažem ponekad, braći, na odgovornim mjestima, kako bi bilo poželjno da danas u crkvi, kada odlučujemo u raznim pitanjima, bilo da su to organizacijona, evangelizacijska ili pitanja materijalne prirode, kako bi bilo dobro i poželjno kada bi mogli reći Sveti Duh i mi smo našli za dobro ili smo odlučili ovo. Braći i sestre, to je ono pravac u kojem treba da idemo, da nas Sveti Duh upućuje i vodi u svakoj odluci koju donosimo. I gledajte, usprkos tamnicama, kamenovanju, progonima, crkva je doživjela neverovatan rast. Crkva je imala veliki rast. 1000 ljudi su se obraćali. Djelima 5.14 kaže, a sve više pristajahu oni koji vjerovahu Gospoda, mnoštvo ljudi i žena. To je bio rad Svetoga Duha. Vidite, ja mogu da propovijedam ovdje preko interneta ili u crkvi, ali ako Sveti Duh ne djeluje na riječi koje izgovaram, ako ne djeluje na srca, ako ne osvjedoči i srce slušalaca, propovijedanje nema uspjeha. Ljudi neće biti podstaknuti, niti podstreknuti da se otvore za utjecaj Božje riječi. Zato je potreban Duh Sveti da djeluje na naše srca. I on je djelovao u ranoj hrišćanskoj crkvi i ljudi su se obraćali masovno. I ovdje kaže u djelima 6, i riječ Božja rastješe i množeše se vrlo broj učenika u Jerusalimu i sveštenici mnogi pokoravahu se vjeri. Ne samo običan narod, nego i sveštenici, mnogo sveštenika pod utjecajem Svetog Duha se je pokoravalo, prihvatali su hrišćanstvo, Isusa Hrista kao Mesiju, kao spasitelja. U 16. poglavlju kaže, a crkve se utvrđivahu u vjeri i svaki dan bivaše ih sve više. Sve to bilo djelo Svetoga Duha. Nemojmo zaboraviti. Tako i danas Sveti Duh nam je potreban i bit će nam još više potreban. Ko su zapravo bili ovi ljudi na koje je djelovao Sveti Duh? To je veoma ohrabrujuće za nas da razmišljamo. Kada pogledamo na sebe, kada pogledamo na braću i na vjernike oko nas, mi možemo da vidimo nedostatke i slabosti jedni drugima. Ali pogledajte što je Sveti Duh proizveo u njima. Imali smo Petra, koji je bio kukavica, koji ga se odrekao. Kada ona žena uprla prstom u njega i rekla, pa i ti si jedan od njegovih sljedbenika. Petar se zaklinjao. Ne znam toga čovjeka. Nikad ga nisam znao. Žalosno iskustvo. Pogledajte Pavla. Pavle je bio progonilac crkve. On je išao da veže, da dovodi na silu ljude, da ih utamniči, sljedbenike Isusa Hrista. I šta se desilo? Jedna transformacija, jedna promjena velika. Od kukavice postaje čovjek sa dubokim uvjerenjem, apostol Petar. Od Pavla, koji je bio progonilac, postaje jedan moćni vjesnik evanđelja. To je proizveo Sveti Duh. To nije bila čisto ljudska promjena. Nešto što se može ljudskim silama ostvariti. To je bilo djelo Božeg Duha. I šta se desilo poslije toga? Znaci i čudesa. Apostol Pavle u djelima 20, možete čitati, je bio u kasnim noćnim satima sa crkvom i mladić je pao i umro je uslijed pada, ali apostol Pavle se pomolio i dječak je se povratio, došao je k sebi. Znači, velika čuda su se dešavala. Donosili su bolesne i samo da kroz sjena prođe od apostola preko njih. To nije bila ljudska sila, to je bilo djelovanje Svetoga Duha. Sada bismo govorili nešto o dolazećoj pedesetnici. Znači, budući da smo sad kratko osvijetlili što se dešavalo u ranom daždu, želimo sada da pogledamo malo u budućnost kroz spise duha proroštva. Vidite, spisi duha proroštva su veliko blago koje je Gospod dao svojoj crkvi ostatka i narodu ostatka.
I mi ne cijenimo dovoljno dar duha proroštva. Mi znamo u Otkrivenju 12:17 da je Gospod rekao da se razgnjevi zmije na ženu, na crkvu, kroz tamni srednji vijek, mračni srednji vijek, crkva je bila progonjena i kaže ovdje da se pobije sa ostatkom sjemena njezina, sjemena žene, koje drže zapovijesti Bože, imaju svjedočanstvo Isusa Hrista. U Otkrivenju 19 znamo da je svjedočanstvo Isusa Hrista dar proroštva, duh proroštva. Posebno sada kada se približavamo toj konačnom sukobu, velikom sukobu, kraju velike borbe, duh proroštva je od ogromnog značaja za nas. Ja sam to usporedio sa mapom. Na primjer, ako putujemo iz jedne zemlje u drugu zemlju, iz jednog grada velikog u drugi grad koji su udaljeni, onda nam treba mapa koja nam pokazuje glavne putove. Znači autoputove i tako da znamo da putujemo iz jednog mjesta u drugo. Znači to je jedna mapa sa velikim omjerom ili razmjerom. Ali kada ulazite u veliki grad, onda vam treba gradska mapa. Znači to je mapa koja ima veliko povećanje, gdje se nalaze ulice, gdje se može tačno vidjeti sada jedna površina sa puno većim povećanjem. Tako je za nas danas. Kada ulazimo u posljednju fazu velike borbe, u finish, nama je potrebna detaljnija mapa koja će nam pokazati šta će se dešavati u danima koji su pred nama. Upravo zbog toga nam duh proroštva daje, Božji duh nam daje kroz službu Ellen White, kroz knjige duha proroštva, daje nam tu detaljnu mapu, da znamo šta će se dešavati. I upravo sada želim da prezentiram i da vas upoznam sa nekim navodima iz duha proroštva koji su vam poznati, vjerujem, a koji nam mogu pomoći da prepoznamo upravo te detalje na mapi kada se približamo ove konačnoj fazi velike borbe. Pogledajte ovaj tekst iz velike borbe na stranici 606 originala. Kada bude došlo vrijeme da se ona propovjeda, treća anđelska poruka, sa najvećom silom, Bog će se poslužiti poniznim oruđima i vodit će oni koji se budu posvetili njegovoj službi. Propovjednici će biti više osposobljeni pomazanjem Svetoga Duha, nego li obrazovanjem u školama. Ljudi vjere i molitve bit će podstaknuti da pođu sa svetom revnošću da propovjedaju riječi koje im Bog bude dao. Zapazite ovdje da kada budemo ušli u tu posljednju fazu velike borbe, kada se treća anđelska poruka bude propovjedala sa najvećom silom, to je glasni poključ. Bog će se poslužiti poniznim oruđima i vodit će oni koji se budu posvetili njegovoj službi. Znači, Bog će djelovati na poseban način u posljednjoj fazi velike borbe. Propovjednici će biti više osposobljeni pomazanjem Svetog Duha. Pogledajte, Sveti Duh je ovdje. Nego li obrazovanjem u školama. A mi nismo protiv škola. Treba učiti, treba sticati znanje, treba se osposobljavati. Ali pomazanje Svetoga Duha je od većeg značaja nego formalno obrazovanje u školi. Ljudi vjere i molitve bit će podstaknuti da pođu sa svetom revnošću da propovjedaju riječi koje Bog bude dao. Znači, Bog će kroz Svetoga Duha davati riječi direktno ljudima koji budu počinjeni njegovom utjecaju. Drugi tekst nastavlja se. Mnogi su viđeni gdje se žurno kreću iz mjesta u mjesto, podstaknuti od Duha Božega, ponovo, kako bi prenijeli svjetlost drugima. Istina, riječ Božja je poput ognja razgorjelog u njihovim kostima, koji ih ispunjava usrdnom željom da prosvjetle one koji sjede u tami. Mnogi, čak i među neobrazovanima, objavljuju sada riječ Gospodnju. Djeca su podstaknuta Duhom Božjim na rad i objavljuju poruku s neba. Trebamo biti svjesni toga kada budemo ušli u tu konačnu fazu Božjeg djela, da će Božji duh djelovati na poseban način, kao i u pedesetnici, da bi se svjetlost prenijela drugima. On će biti kao oganj koji razgorio u kostima. Ljudi se više ne mogu suzdržati. Postoji ta želja, usrdna želja da se rasvijetle, prosvijetle druge.
da se objavi riječ Gospodnja. Čak i djeca su postrnuta Duhom Božim na rad, na objavljivanju poruke. I onda ovdje, to je u knjizi Evangelizam, stranica 700. Duh se izliva na sve one koji su spremni da se počinje njegovom utjecaju, izbacivši svaku ljudsku tvorevinu, sputavajuća pravila i bojažljive metode. Oni će objaviti istinu u sili Svetoga Duha. Veliki broj duša prihvatit će vjeru i pridružit će se vojsci Gospodnje. Nemojmo zaboraviti da smo čitali tekst na početku iz Duha proroštva, da trebamo proučavati pedesetnicu, što se dešavalo tada, i neposredno posle pedesetnice. Da je to veoma važno za nas kako ulazimo u posljednju krizu. I ovdje vidimo u ovim tekstovima da će se pedesetnica ponoviti. Znate, nama je potrebna organizacija. Potrebne su službe u crkvi, potrebne su nam financijska sredstva da bi se djelo obavljalo. Nemojmo zaboraviti da organizacija, ta mašinerija je samo kao jedna skela koju koristimo da bismo radili na građevini. Građevina je glavna stvar u evanđelju. To je crkva, tijelo. A organizacija je jedna skela koja se koristi, ali ona je uvijek sekundarna. Primarno je djelo koje se obavlja. Primaran je Duh Božji. A ovo treba da bude pomoćno sredstvo, a ne da sputava i kontrolira evanđelski rad. I kada uđemo u tu posljednju fazu, kada Gospod potpuno preuzme kontrolu nad djelom, tada će te skele postati sekundarne i Bog će potpuno imati kontrolu nad radnicima i mnoga pravila koja sputavaju rad bit će uklonjena. Veliki broj duša prihvatit će vjeru i pridružit će se vojsci Gospodnje. Ponavljam, red i poredak je potreban u crkvi. Ja sam nedavno imao predavanja u Rumuniji, gdje sam govorio studentima o misionskoj školi o razvoju adventnih doktrina. Imao sam prije 10 dana isto nastavu u školi u Kaliforniji, našoj misionskoj školi, gdje sam govorio o ekleziologiji, doktrini o crkvi. I rekao sam kako su ranije adventisti bili protivni bilo kakve organizacije. I da je došla svjetlost od Gospoda se stvarati. Vidjela da je neophodna organizacija. Pazite, moramo biti izbalansirani. Organizacija je korisna ako se korisno, pravilno koristi i upotrebljava. Ali ponekad ljudski element postane dominantan u organizaciji i on sputava djelo Božeg Duha. Zato moramo biti veoma osjetljivi za glas Svetoga Duha, ne dozvoliti da bilo kakve organizacijske ili normativni akti budu prepreka djelovanju Svetoga Duha. Ali vidimo na kraju da će Božji Duh biti dominantan u radu Božje crkve. Još jedan tekst iz Velike borbe na 612. stranici. Božje sluge, ozarena lica, svetim posvećenjem, žurit će iz mjesta u mjesto da objave vijest sa neba. 1000 glasova, širom cijele zemlje, nosit će opomenu, činit će čudesa, bolesni će ozdravljati, a znaci i čudesa pratit će vjerne. I Sotona će činiti lažna čudesa. Učinit će da oganj padne s neba pred ljudima. Na ovaj način će stanovnici zemlje biti prinuđeni da se odluče uz koga će se opredijeliti. Zapazite ovdje jednu drugu stvar. Kada Božji duh bude djelovao u poznom daždu, i Sotona će, njegov duh će pokretati druge ljude, znači jednu ogromnu većinu ljudi, oni će biti pod utjecajem sotonskog duha. I on će činiti lažna čudesa i učinit će da oganj pada s neba pred ljudima, ali će djelovati i Božji duh. I ljudi će se morati opredijeliti na koju će stranu. Na jednu stranu i na drugu stranu. Ova strana, Hristova strana, će biti puno manje ljudi. Će biti malobrojna skupina, ili jedno malo stado usporedbi sa ovom ogromnom većinom koja će biti na drugoj strani. Ali bit će, znači, djelovanje. I moramo biti svjesni toga. Mi ćemo se isto morati opredijeliti ili ćemo biti pod utjecajem Božeg duha ili pod utjecajem sotonskog duha. To je jedna velika odluka koju moramo danas donijeti. Znači, moramo se sve više i više otvarati za utjecaj Božeg duha kad on dođe u punini da budemo na njegovoj strani. Sada bih nešto govorio o Svetom duhu i o vremenu nevolje. Vidite, pojavili su se glasovi u adventizmu sada kako je ova koronavirus i ova pandemija se širi,
koja izazvala veliki poremećaj u društvu, stvari se dešavaju koje se nisu dešavale ranije, da se škole zatvaraju, to je samo bilo u ratnom stanju, ovdje u Kanadi, u Americi, ljudi to ne pamte. Postavlja se, mnogi su sada adventisti se uznemirili, zabrinuli i počeli su, pokušavaju da na neki način pripišu ovim zbivanjima specifično proročko značenje. I često se pojavljuje vrijeme nevolje. Da li je ovo znak da ulazimo u vrijeme nevolje? Ja bih sada nešto želio govoriti o tome kako to izlivanje Svetoga Duha i vrijeme nevolje, kako se one dodiruju, kakve poveznice postoje između njih. I želim bih da navedem nekoliko tekstova iz Duha proroštva. Pazite, u ranim spisima, na strani 33. kaže ovako, to je poznati tekst. Na početku vremena nevolje. Pazite, na početku vremena nevolje. Kako smo pošli da objavimo subotu još jasnije, primili smo puninu Svetoga Duha. Dobro zapamtite ovu rečenicu. Ja ću objasniti koje vrijeme nevolje u pitanju. Na početku vremena nevolje, kada narod Božji pođe na rad, da još subotu objavi još jasnije, prima puninu Svetoga Duha. Znači, to je jasno poznat dažnje. Na 85. strani u istoj knjizi Rani spisi postoji objašnjenje, sestra White sama objašnjava na što se odnosi ovo početak vremena nevolje. Pogledajte što ona kaže. Spomenuti početak vremena nevolje ne odnosi se na vrijeme kada će započeti izlijevanje zala, 7 posljednjih zala, već na kratko razdoblje prije njihovog izlivanja, dok je Hristos još u svetinji. U to vrijeme, kad se djelo spašavanja približe kraju, na zemlju će naići nevolje i narodi će se rasrditi, ali će biti zadržani kako ne bi spriječili djelo trećeg anđela. To je veoma važna spoznaja. Znači, ona nam daje jasnu definiciju na koje vrijeme, na početku vremena nevolje se izliva poznat dažd. Znači, to nije vrijeme velike nevolje, 7 posljednjih zala, kada vrijeme milosti istekne, nego period neposredno prije toga, dok je Hristos još u svetinji, narodi se gnjeve, ali su još uvijek zadržani i tada se izliva pozni dažd. Ako mi sada ulazimo u to malo vrijeme nevolje, braćo i sestre, tu piše na početku toga vremena izliva se pozni dažd. Da li ste svjesni što to znači? Znači, živimo u vremenu neposredno kad se izliva pozni dažd. Ja vjerujem da još nismo ušli u taj period. Ali nemojte zaboraviti da je to veoma blizu. Ako nismo ušli, sada, uskoro ćemo ući u taj period. To je od ogromnog značaja, vidjet ćete uskoro kakvog je značaja za nas. Ta spoznaja. Vidite, kad govorimo o vremenu nevolje, postoje 3 vremena nevolje. Postoji kratko vreme nevolje, o kojem smo upravo govorili, na početku tog vremena nevolje, izliva se pozni dažd. U tom kratkom vremenu nevolje stupa na snagu nedjeljni zakon, izliva se pozni dažd i vrši se konačno zapečaćenje Božeg naroda. To je veoma, veoma važan period za nas. Jer paralelno idu nedjeljni zakon, izlivanje poznog dažda i konačno zapečaćenje Božeg naroda. Zatim, vrijeme milosti ističe i nastupa veliko vrijeme nevolje. Da vrijeme milosti je isteklo, na zemlju se izlivaju 7 posljednjih zala. To je glavno vrijeme nevolje. I postoji još jedna posebno vrijeme nevolje koje se zove vrijeme muke Jakovljeve. Ono se dešava, zbiva kada završi vrijeme milosti i ono se odnosi na samo 144.000. Znači, oni će prolaziti kroz jedno specifično vjersko duhovno iskustvo. O tome možemo držati posebno predavanje. Znači, zapamtite, postoji kratko vrijeme nevolje, veliko vrijeme nevolje, kad vrijeme milosti istekne, i vrijeme muke Jakovljeve. Mi se fokusiramo sada u ovom predavanju na kratko vrijeme nevolje, koje se dešava, zbiva prije nego što istekne vrijeme milosti, prije 7 posljednjih zala. U tom vremenu nevolje, kratko vremenu nevolje, se izgleda pozni dažd. Stupa na snagu nedjeljni zakon i vrši se konačno zapečaćenje Božeg naroda. Da malo više osvjetlimo taj period. Kada se zbiva, kada se dešava kratko vrijeme nevolje? Periodu
između nedeljnog zakona i završetka vremena milosti. Znači, to je taj period. Kada nedeljni zakon dolazi, upravo u tom vremenskom periodu izliva se pozni dažd. Ne da pripremi Božji narod za pozni dažd, nego samo da ga osnaži za veliko vreme. Priprema za pozni dažd mora se obaviti ranije. To je glavna pouka ovog predavanja, braćo i sestre. Priprema za pozni dažd mora se obaviti ranije. Zašto? Postoji kod nas jedna izreka. Ne goji se prase u oči Božića. Vi ne možete se pripremiti, niti ja, ne možemo se pripremiti za pozni dažd u kratkom vremenskom periodu. To znači razvoj karaktera. Karakter se ne može preko noći razviti. Dobro zapamtimo, priprema za pozni dažd treba duži vremenski period. To znači pripremanje karaktera. Vidite kako smo se uplašili kada je došla ova koronavirus i ova epidemija. Mi smo se trgli. I zamislite da je ovo zaista početak tog kratkog vremena nevolje. To znači neposredno smo pred nedeljnim zakonom i pred izlivanjem poznog dažda. Ako se nismo pripremili, vi i ja, gotovo je, završeno je, nema više spasenja. Mi smo izgubljeni. Pazite, mi ne možemo sada u par kratkih dana, ako ulazimo u to vrijeme, mi se ne možemo pripremiti. Karakter treba vremena. I to je velika opasnost za adventni narod danas, da se zanemaruje priprema za pozni dažd i priprema za ovo kratko vreme nevolje. I ja ću sad reći zašto je Isus toliko upozoravao svoje učenike i vjernike: budite trezni, pazite, stražite. Sestra White kaže, vidite, to je ona govori u ranim spisama na stranici 71. Vidjela sam da mnogi zanemaruju toliko potrebnu pripremu i da očekuju da ih vrijeme osvježenja i poznog dažda osposobi da opstanu u dan Gospodnji i žive u njegovoj prisutnosti. O, koliko sam mnogo njih vidjela u vrijeme nevolje bez Božje zaštite. Oni su zanemarili toliko potrebnu pripremu i zato nisu mogli primiti osvježenje koje ih sve mora pripremiti da bi mogli ostati živi pred svetim Bogom. Kada razumijemo o čemu ona ovdje govori, onda shvatamo koliko je to značajno. Vidite, braćo i sestre, pogledajte duhovno stanje naroda. Kada je ova pandemija došla, mi znamo sigurno da je to jedan od znakova, kao što sam rekao, iz Matija 24. pomori i tako dalje, da smo se veoma približili Isusovom drugom dolasku. Koliko adventista danas se iskreno, istinski raduju da se Isusov drugi dolazak približio? Pitajte sami sebe, da li ste istinski radosni? Isus dolazi. Isus kaže, kad vidite sve to, podignite glave svoje, približilo se vaše izbavljenje. Radosno, ne u strahu. Koliko danas adventista se zaista raduje? Isus dolazi uskoro. Jedan ovdje prijatelj s kojim radim u Torontu mi je rekao, proučavali smo istoriju ranog adventizma i govorili smo o Williamu Milleru i njegovim sljedbenicima, odnosno pristašama, koji su surađivali s njim. I William Miller je propovijedao da Isus dolazi 1843. odnosno 1844. godine. I u početku su protestantske crkve otvarale svoja vrata Milleru, jer on je dovodio puno ljudi, dolazilo do obraćenja, ali kako se vrijeme koje on predskazivao da Isus dolazi približilo, do 1842. treće, protestantske crkve su počele zatvarati vrata svojih crkava i isključivati Millera i njegove pripadnike toga pokreta iz svojih crkava. Sestra White i njena porodica su isključeni iz metodističke crkve. Zašto su ih isključivali? Isključivali su ih prvenstveno zbog toga jer nisu željeli da se stvara jedno, neću reći uzbuđenje, ali očekivanje skorog Isusovog dolaska. I sestra White govori o tome zašto su protestantske crkve odbacile prvu evanđelsku poruku. Nisu imali ljubav prema Isusovom skorom dolasku. Zato su zatvarale crkve. I danas, pazite, on kaže meni, taj prijatelj, kaže Walter, ne tako bio sam Walter, koliko adventista se danas zaista raduje Isusovom drugom dolasku. Ranije adventisti su propovedali Isus dolazi,
I protestanci su ih odbacivali i nisu se radovali. Koliko danas adventista se zaista istinski raduje da Isus uskoro dolazi? Vidite, to su pitanja koja moramo sebi postavljati. Da li zaista radosno iščekamo Isusa dolazi? To je naše ime, to je naša lozinka. I idemo dalje. Ali gledajte šta se dešava u isto vrijeme i što će iznenaditi mnoge među Božjim narodom. Sotona obavlja potajnu, skrivenu kampanju. Nevidni zakon se sprema u tajnosti. Kada bi Božji narod znao da se nevidni zakon sprema i da uskoro može stupiti na snagu, Božji narod bi se pripremao, probudio, ali Sotona radi u tajnosti. I on radi prikriveno, to je, sestra kaže, jasno pokazano mi, to će biti tajna operacija. Kada je 1880. godina došlo do agitiranja za nevidni zakon, šta se desilo paralelno među Božjim narodom? Došla je poruka Hristos naša pravda. Naš odgovor, naša priprema mora biti propovedanje Hrista. Djelo Svetoga Duha je da stavi Hrista u središte treće anđelske poruke. To je način na koji se Božji narod danas priprema. Znači, Sveti Duh uvijek upućuje na Božju riječ i uvijek upućuje na Isusa Hrista kao središte poruke. Zato je sad ne mogu govoriti o toj temi, to je jedna velika tema koju narod Božji može razumjeti. Mi se ne možemo pripremiti za ovaj izlivanje poznog dažda, za nevidni zakon, bez Hrista u središtu naše poruke i našeg iskustva. Znači, Hristos mora biti nama najdraži. Imao sam priliku da u prošloj sedmici pregledam, ja sam u odboru generalne konferencije za odobravanje naših publikacija. I sve publikacije, glasnici i subotno-školske lekcije, manuskripti dolaze na pregled. Imao sam priliku da pregledam za četvrto tromesečje ove godine. Imat ćemo u lekcijama, proučavat ćemo Evanđelje po Marku. I ja sam čitao lekciju i čitao sam Evanđelje po Marku. I moram vam reći da sam bio oduševljen porukom, vrlo jednostavna, vrlo pitka, kao jedan svježi vazduh kad dođe u prostoriju, kad vas zadahne. Takva jedna svježina, takvo jedno oduševljenje kad sam počeo da čitam tekstove o Isusovom životu. Isus je fascinantna ličnost. Pozivam vas, čitajte Evanđelja. Njegov skroman život, njegov rad, njegove propovjedi, druženje sa narodom. Isus je volio narod i običan narod je volio Hrista. On ima problema sa mnogim vođama u jevrejskom narodu, ali običan narod je slijedio masovno. On se čak mora Isus izolovati ponekad i ući u čamac, jer toliko je puno ljudi dolaze da ga sluša da budu izliječeni. Isus privlači. I zato vas pozivam, otvorite svoje umove i svoje srce za Hrista. Čitajte tekstove o Isusovom životu. Ja sam se osvježio duhovno, ja moram reći. Ja sam čitao to Evanđelje i ja sam toliko bio zanesen Isusovim likom. Zato ta poruka o Hristove pravi treba da bude u centru naše poruke. Isus je središte svega što mi govorimo, što mi propovedamo danas. Zato će Duh Sveti nas upućivati na Hrista i ta poruka mora ići naprijed. No vratimo se na ono što Sotona radi. Ovaj tekst koji vam sada citiram iz New York Times, dnevnog lista 30. marta ove godine. Pogledajte što govore. Jedna novinarka je pisala o tome, ja ću vam dati citat na kraju, imam na internetu, mogu vam poslati ako želite taj link, piše o tome kako se ova pandemija, kako vlastodržci, autokrate koriste ovu krizu da bi progurali u brzom postupku, kroz brzu zakonodavnu proceduru, zakone koji suspendiraju, ograničavaju temeljna ljudska prava i slobode. I pazite što ona kaže. Neki zakonski predlozi za vanredno stanje provučeni su kroz zakonodavnu proceduru takvom brzinom da poslanici i udruženja za zaštitu prava građana nisu imali prilike ni da ih pročitaju, a kamoli da vode debatu o njihovoj nužnosti. Zaštitnici građanskih sloboda pitaju se zbog čega države sa tolikom brzinom izrađuju opsežne zakonske akte. I onda ona kaže još ovo. Neke vlade, pazite, imaju pakete željenih
ovlašćenja spremne za neposrednu primjenu u slučaju vanrednog stanja ili krize, kaže gospođa Aulain, specijalni izvještač Ujedinjenih naroda. One izrađuju vlade, izrađuju predloge zakona unapred i oportunistički čekaju da im se ukaže prilika sa nastupom krize, kaže ova ista gospođa. Izvor je New York Times, 30. mart 2020. For autocrats and others, coronavirus is a chance to grab even more power. Zove se Selam Gebrekidan. Mislim da je iz Etiopije poreklo. Znači, za autokrate i za druge, koronavirus je šansa ili mogućnost da se zgrabi još više vlasti. Zašto je ovaj tekst značajan? Govori nam da vlade, možemo vidjeti, pripremaju nacrte zakona, predloge zakona, spremni su i čekaju na krizu. Da kriza nastupi da bi ti zakoni stupili na snagu. Tako će se i nedeljni zakon pojaviti. On će se pripremiti. Čeka se na krizu. Biće još kriza, braće i sestre, i većih kriza. Prirodnih katastrofa, bolesti. Ljudi će tražiti rješenje iz vjerskih krugova. I zakon će doći na snagu. Ovo nam je veliko upozorenje. I vidimo tačan scenarij šta će se desiti. Želim da upozorim vas zbog toga što Isus je rekao da će njegov dolazak biti kao lupež po noći. Pogledajmo ovaj tekst iz Evanđelja po Mateju. Ali ovo znajte, kad bi znao domaćin u koje će vrijeme doći lupež, čuvao bi i ne bi dao potkopati kuću svoju. Zato i vi budite gotovi, jer u koji čas ne mislite doći će Sin čovječi. Mene uvijek zbunjivao ovaj tekst kako će Isusov dolazak iznenaditi ljude, vjernike, kad imamo jasne znakove i u Bibliji, duhu proroštva, kad Isus bude dolazio u oblacima, to će biti takav jedan fenomen da će svako će znati da se nešto neobično, veoma neobično dešava i da Isus dolazi. Znači, Isusov drugi dolazak neće biti u tajnosti, on će biti, cijela priroda će biti poremećena, uskomešana. I onda kasnije sam shvatio da Isus kada govori o svom dolasku kao lupež u noći, da on govori o nečem drugom. Jer sami znate jamačno da će, kaže apostol Pavle u prvoj sluni, da će dan Gospodnji doći kao lupež po noći. Šta to zapravo znači? To ne znači Isusov drugi dolazak u slavi. To znači nešto drugo. Dolazak lupeža po noći odnosi se na nešto drugo. Šta je to? Kaže ovako, pogledajte iz povijesti kako su Izraelci bili ili Jevreji zatečeni kada Isus došao prvi puta. Evo, ja ću vam poslati Iliju, proroka, prije nego dođe veliki i strašni dan Gospodnji. To je u Malahiji 4.5. Prije dolaska Mesije, Gospod je preko proroka najavio da će doći preteča. Poslaće Iliju prije velikog i strašnog dana Gospodnja. Znači, trebalo je prepoznati ko je Ilija, da bi se moglo prepoznati ko je Mesija. Da li su Jevreji prepoznali Iliju? Pogledajte ovaj tekst. Zapitaše ga učenici njegovi govoreći, zašto dakle književnici kažu da Ilija najprije treba da dođe? A Isus odgovarajući reče im, Ilija će doći najprije i urediti sve. Znači, Hristos potvrđuje da je proročanstvo iz Malahije tačno, da Ilija treba prvo da dođe. Ali vam kažem da je Ilija već došao i ne poznaše ga, nego učiniše s njim šta htješe, tako i Sin čovječiji treba da postrada od njih. Tada razumješe učenici da im govori za Jovana Krstitelja. To je u Mateju 17. poglavlju 10-13 stih. Veoma interesantan precedens. Jevreji su promašili što su propustili da prepoznaju Iliju. Ilija je bio Jovan Krstitelj. Isus kaže, pa Ilija je došao. Nisu ga prepoznali. On je došao. Paralela za naše vrijeme. Da li mi možemo prepoznati Iliju? Da li možemo prepoznati vrijeme u kojem mi živimo? Zašto će mnogi adventisti biti zatečeni? Zašto će im Isus doći kao lupež po noći?
pouka za nas. Dolazak lupeža po noći ne odnosi se na Hristov drugi dolazak u slavi. Zapamtite, braće i sestre, to nije to. Lupež po noći se odnosi na nespremnost za dolazak Svetoga Duha u poznom daždu. To je lupež po noći. Ako ne budemo spremni za Svetoga Duha u poznom daždu, nećemo biti izgubljeni. To je poruka ove priče o dolasku lupeža po noći. Vidite ovaj tekst. Šta će se desiti kad Sveti Duh bude došao u punini u poznom daždu? Sestra kaže ovako, u adventističkim crkvama doći će do čudesnog otkrivanja Božje sile, ali ono neće pokrenuti one koji se nisu ponizili pred Gospodom i otvorili vrata srca priznanjem i pokajanjem. Znači, doći će do čudesnog otkrivanja Božje sile u poznom daždu, ali ta sila neće pokrenuti one koji se nisu ponizili pred Gospodom i otvorili vrata srca priznanjem i pokajanjem. To je laodikijska poruka. Govoriš, bogat sam i obogatio sam se, ništa ne potrebujem. Kako ti ljudi mogu primiti Svetoga Duha u poznom daždu ako se nisu pokajali i ponizili? Gledajte, kad govorimo o opravdanju vjerom, jedna kratka misao. Ja sam o tome govorio i ne tako davno, bio sam u Rumuniji. Sestra Vet kaže da je poruka o opravdanju vjerom, da čovjekova slava ide u prah i da Bog čini za čovjeka ono što nikada sam ne može za sebe da učini. Fundamentalni problem laodikijske crkve i poruke o opravdanju vjerom je ljudska slava koja mora ići u prah. To je veliki problem. Laodikijski problem je problem oholosti, duhovne oholosti, duhovne siline. Bogat sam i obogatio sam se. Ne treba mi ništa. A ne znaš pravo stanje stvari. Zato poniznost, pokajanje je prvi korak koji moramo preduzeti da bismo primili poniznost Svetog Duha ili da bismo primili poruku o opravdanju vjerom. Znači, Hristos mora biti taj koji je u centru poruke i on je uzveličan. On je sve u svemu. Čovjek pada u prah. To je opravdanje vjerom. Ali neki su propustili da imaju to iskustvo i šta će se desiti. U otkrivanju ove sile koja rasvjetljuje zemlju Božjom slavom, oni će u svojoj sljepoći vidjeti samo nešto što će smatrati opasnim, nešto što će u njima izazvati strah, pa će se tome oduprijeti. Pošto Bog ne radi u skladu sa njihovim idejama i očekivanjima, oni će se protiviti ovome radu. Kako ne bismo, reći će, prepoznali Božjeg Duha kad smo tolike godine proveli u djelu? To je iz knjige Događaji posljednjih dana na stranici 209. Pogledajte ovu reakciju. Ljudi u Božjoj crkvi na rukovodećim funkcijama mogu biti propovjednici, mogu biti ja. Evo, ja sam skoro 30 godina u radu crkve. To sam i rekao prošle subote u crkvi u Toronto. Ne daj Bože da se to desi. Da Duh Sveti se počne izlivati u poznom daždu i ja posmatram oko sebe ljude i vidim da su se duhovno probudili, da aktivno rade i da iznose određene istine. Ja kažem, šta se to dešava? Kako da ja nisam uključen u taj rad? Pa ja sam tolike godine na rukovodećim funkcijama, ja sam radnik, ja sam propovjednik, pa ja bi to trebao znati ako Duh Sveti dolazi. Pa ja bi trebao biti u prvim redovima. Ali to će se desiti da će mnogi biti zaobiđeni jer nisu obavili pripremu, dok će druge duše primiti Svetoga Duha. Neka nam Gospod pomogne, ne budemo u toj skupini. Pogledajte kako ona završava ovaj tekst. Samo oni koji žive, to je svjedočanstvo za propovjednike, 507. 510. stranica. Samo oni koji žive u skladu sa svjetlošću koju su primili, mogu primiti veću svjetlost. Ako svakoga dana ne napredujemo u razvijanju hrišćanskih vrlina, nećemo prepoznati manifestaciju Svetoga Duha u poznom daždu. On će možda biti izliven na srca svuda oko nas, ali mi ga nećemo ni prepoznati, ni primiti. Sa najvećom predostrožnošću treba spriječiti duhovno slabljenje, kako nas veliki dan Gospodnji ne bi zatekao kao lupež u noći. Braće i sestre, to je moja poruka za sve nas i za mene prije svega danas, u ovoj velikoj krizi koja je snašla svijet.
Svijet je danas u strahu, ljudi se boje šta će se desiti sutra i mi ne znamo tačno šta će biti sutra, koliko će ova kriza potrajati. Ali ono što je od daleko, daleko većeg značaja za nas je da naš odnos sa Gospodom bude uredan. Da se ponizimo, da se pokajemo, da otvorimo svoje srce Isu Hristu, da dozvolimo Svetom Duhu da nas preporodi. Pogledajmo te ljude, te učenike Isusove prije njegovog stradanja. Ko čitate tekstove, Isus se kreće s njima i oni imaju razgovor između sebe i kada su završili te razgovor na određeno mjesto, Isus kaže, o čemu ste to razgovarali? Kakav ste to imali razgovor među sobom? A znate što se desilo? Oni su svi začutali. A zašto su začutali? Jer su razgovarali o tome ko će biti veći u carstvu Božjem. Kad Isus sjedne na presto, ko će biti s lijeva, ko će biti s desna. Vidite, to su bili učenici prije, ne tako daleko od poznog dažda. Ali su se promijenili. Kada je Isus umro, kada je Isus vaskrsnuo, kada su vidjeli šta su uradili, šta su propustili, Isus im je rekao, nije vaše da znate kada će doći carstvo Božje, nego čekajte, pripremite se da dobijete puninu Svetoga Duha i onda ćete biti moji svjedoci. I u Jerusalimu, i u Judeji, i u Samariji, i po cijelom svijetu. To je ono što stoji pred nama. To je naše djelo. Braće i sestre, ulazak u kratko vrijeme nevolje znači ulazak u posljednju fazu velike borbe, znači neposredno izdavanje nedjeljenog zakona i primanje Svetoga Duha u poznom daždu. Mi moramo biti spremni za taj period. Ja vjerujem da nismo još ušli u tu fazu, ali da je veoma blizu. Nemojmo zbog toga propustiti ovu priliku. Da se probudimo. Neka nam Gospod pomogne u svojoj milosti. Jedan brat mi je rekao, pa slušaj, ulazak u krizu može biti za mene i danas. Moj život može da se završi danas, mogu da se razbolim, da umrem, da stradam u nekoj nesreći. Ja se slažem. Nikad ne znamo koliko dugo možemo živjeti, koliko ćemo živjeti, šta se može desiti sutra. Trebamo biti uvijek spremni. Ali iz proročke perspektive kad govorimo, to je što je pred nama, neposredno u budućnosti. Neka nam Gospod pomogne da ovo malo preostalog vremena koje je ostalo, da mudro iskoristimo, da se otvorimo utjecaj Božeg Duha i da posmatramo Hrista i ljepotu njegovog karaktera. Neka nas on preporodi, neka nas on oživi i neka nam pomogne da ga proslavimo. To je moja želja i molitva za sve nas. Amen.